smo danas evo, u ime kluba Hrvatskih suverenista odazvali smo se danas na današnju inicijativu, odnosno sastanku oko interpelacije za energetiku. Smatramo uistinu da je krajnje vrijeme da se napravi nešto po pitanju energetike u Hrvatskoj. Zadnje 30 godina imamo politike koje nisu sustavno donosile nikakva rješenja. Mi smo zapravo živjeli iz godine u godinu i svake godine smo preživljavali što se tiče energetike u Republici Hrvatskoj. Tu fali jedan širi konsenzus u kojem bi pokušali napraviti, odnosno da Hrvatska bude samodostatna za svoje građane. Mi se nalazimo u povezanom svijetu i ovo energetika je uistinu danas pitanje geopolitike, odnosi Rusije i Ukrajine će sigurno tu utjecati na sami odnos prema Europi oko energetike, gdje je istočni dio Europe u velikoj, velikoj mjeri ovisan o ruskom plinu. To su neke stvari o kojima moramo razmišljati, moramo tražiti alternative. Jedan od njih je sasvim sigurno LNG u Rijeci, ali oko današnjeg sastanka ono što se možemo dogovoriti, to su nekakve kratkoročne mjere koje bi se trebale napraviti, koje su već vidimo da dolaze u najave od krugova bliskih vladi, a to je smanjivanje PDV-a, trošarina, mogućnost ukidanja trošarina je nešto za što bi se mi sasvim sigurno zalagali. Postoje tu nekakve razlike u našim smjernicama, odnosno u politikama, koje sasvim sigurno neće naći plodno tlo, na primjer između suverenista i Možemo, ali sigurno treba raditi na tome da nađemo nekakve temelje na kojima se može dalje napraviti bolji posao za naše građane, da se energetski bar budemo neovisni koliko.